oko 16 milijuna ili 1,6 milijuna kujabrojeve. Toliko će pružiti svim poslovođima u Hrvatskoj, svima. Ja. To su ti 10 puta 21 zapisani. To je za svi poslovođe u Hrvatskoj i znači nas ima milijune ili par milijuna ljudi koji imamo baš koji su milioneri. Eto. To se htjeli sam reći ako. I čeka prognoza Vlade Republike Hrvatske, slušat ću Vlade Republike Hrvatske jako pažljivo, jer mene zanima da kabinet to uzme u ruke, jer komunalije mora se pogledati, znači treba i neki vrsti policista, ili kako se zove,